Na obnovljenom igralištu osnovne škole Matija Vlačić u Labinu održan je tradicionalni malonogometni turnir Megusta za seniore, veterane i U9 koji je privukao veliku pozornost i stvorio izniman sportski ugođaj u središtu grada. Krenuli sve sa donacijom naših iseljenika iz New Yorka, nakon toga niz tvrtki i sve ono što je falilo je doplatio grad Labin, tako da sve skupa mislim da je bilo oko 300.000 kuna ova podloga ovdje skupa sa pojačanjem žice i svega ostaloga i plus toga imali smo jednu donaciju, fizičku donaciju još jedne tvrtke koja je donirala tribine i reflektore. Tako sve skupa mislim da je ovdje vrijednost negdje oko pola milijuna kuna. To je za ovu godinu, lani smo bili 50 metara niže gdje smo otvarali teretanu za odrasle na otvorenom. Nadam se da ćemo, u biti vjerujem, da ćemo iduće godine biti na Vinežu, negdje u toku ljeta i da ćemo otvoriti novo nogometno igralište koje je ovih dana raspisan natječaj za izvođenje radova. Mislim da ćemo u roku od 10 dana potpisati ugovor, negdje u 8 mjesecu bi počeli sa radovima. Vjerujemo da ćemo sve zemljene radove privesti kraju negdje do proljeća 2023. i nakon toga smo u dogovoru sa Hrvatskim nogometnim savezom i ja vjerujem da ćemo uspjeti upasti u popis onih gradova koji će dobiti donaciju za umjetnu podlogu i tako da radovi na sportskoj infrastrukturi teku i svake godine nešto novo, nadam se da ćemo uspjeti pratiti taj jaki tempo. Pogotovo ovo doba kad recimo sport ima određeno zatišje i kad su svi u pauzi, jedna fenomenalna stvar za ovaj grad. Dolaze na najbolji malo nogometaši s ovog poluotoka i šire i iz područja Kvarnera. I stvarno evo 7. ili 8. godinu za redom se održava svake godine turnir, možemo reći sve bolji. Ove godine, evo zahvaljujući entuzijastima Elisu Brečeviću i Miljenku Iljedici imamo i ovu prekrasnu novu podlogu, malo jače reflektore, malenu tribinicu. Evo je postao jedan reprezentativni objekt koji je fenomenalan za ovakve događaje evo, u samo ljeto i stvarno se nadam da će se ovaj turnir nastaviti održavati dalje, da će svake godine biti sve bolje i bolje. Osim početnih problema sa kišicom, sve je proteklo u najboljem redu i 3 su dana u potpunosti opravdala očekivanja. Nova podloga, nove tribine, bolja rasvjeta, odličan futsal, 100-tinjak djece na turniru U9, roditelji koji navijaju, veterani, odlična gastro ponuda po popularnim cijenama, živa glazba, stvorili su ugođaj odličnog sportskog eventa koji je pružio zabavu i užitak svim akterima. U konkurenciji U9 nastupilo je 6 ekipa sa Labinštine. Lijepo je bilo vidjeti koliko se najmlađi bavi nogometom i sportom općenito. U susretu za 3. mjesto Rabac je pobjedio Potpića 1:0, a u uzbudljivom finalu je Labinski Rudar bio bolji od Iskre iz Vineža 3:2 nakon penala jer je u regularnom dijelu susret završio 1:1. Za najbolje golmana turnira izabrana je Anja Načinović iz Rudara, a za najboljeg igrača Filip Bilić iz Iskre. Pa ništa, kao prvo sve pohvale organizatoru turnira, bilo je odlično. Prvi put su bile sve labinske ekipe i pokazali smo da labinski nogomet u ovim najmanjim kategorijama ima šta pokazati. U grupi smo pobjedili Iskru 2 i Rabca na penale i u polufinalu Potpića koji me ugodno iznenadio i u finalu normalno veliki derbi, Rudar Iskrad i čestitam jednoj i drugoj ekipi, stvarno klinci su fenomenalni. Imamo u tom godištu na Labinštini, 2013. godište imamo 10, ja bih rekao do 15 ekstra mladih igračića. U konkurenciji veterana prvo mjesto na turniru osvojio je Harlem Trumić, pobjedivši u finalu Santa Domeniku sa 1:0. Treća je bila ekipa Cementa, a 4. Potpićan Jezero. Za najbolje golmana izabran je Andrej Banak, a za igrača Fatus Hođa, obojica iz pobjedničke ekipe. Pa šta reći, zadovoljan sam. Dečki su dobro igrali i očekivao sam tako nešto. Jest da nije bila velika konkurencija, nije bilo puno ekipa, ali evo, ispunili su očekivanja. Što se tiče malonogometne ekipe Harlem, Autootpa Trumić, sa njima sam pa 20 godina sigurno. I uz njih sam uvijek i dosta pehara smo osvojili, družimo se. Da nastavimo ovako i to je to.
Konkurencija seniora donijela je najuzbudljiviji i najkvalitetniji nogomet već od četvrtfinala. U polufinalu je pazinski Plavi put poražen od ekipe Domino Maling iz Pule sa 7-2, a u drugom polufinalu je potpisan Cafe Bar Time Out sa 1-0 savladao Cafe Bar Merak sa Cresa. U utakmici za treće mjesto Plavi put iz Pazina savladao je Creski Merak 2-1. Finale smo igrali sa dečkima iz Pule koji igraju u prvu ligu, bilo je teško, bili su bolji, zasluženo su pobjedili. Stvarno imali smo neke šanse koje nismo iskoristili, oni su svoje iskoristili i stvarno nas pobjedili zasluženo. A za treće mjesto igrali smo sa ekipom sa Cresa koji su posloženi i nadodani sa dečkima iz Rijeke. Bilo je teško, ali uspjeli smo pobijediti 2-1 i zasluženo osvojili treće mjesto. Zadovoljni? Veoma zadovoljni, veoma dobar turnir, nova podloga. Ljudi su se stvarno potrudili, svaka im čast i treba se ova manifestacija nastaviti. U finalu smo gledali reprizu prošlogodišnjeg finala između Potpičanaca i pulskog Domino Malinga uz jednu bitnu razliku. Malingovci su cijeli turnir izgledali odlučni u nakani da ga osvoje, a takvi su bili i u finalu. Gledali smo odličan futsal. Potpičan je došao u vodstvo golom Biluškovića, no tada Maling ubacio višu brzinu i preokreće na 2-1. Kada su povisili vodstvo na 3-1, izgledalo je da je utakmica riješena, ali uporni Potpičanci ponovno smanjuju, tako da je bilo napeto do samog kraja. Ipak ostalo je 3-2 i Domino Maling zasluženo odnosi titulu u Pulu. Sasvim sigurno 100% da smo došli do prvog mjesta, znači nema dvojbe i od početka smo nametali svoju igru, svoj ritam, imamo puno dobrih igrača iz Futsal Pule naravno i na kraju to je to. Uopće nisam sumnjao ni u jednom trenutku, iako sam respektirao sve protivnike, ne samo ja, već i svi dečki, išli smo iz utakmice u utakmicu, držali smo visok ritam, visok pressing. Pa jesmo, dosta smo zadovoljni s time da smo jučer došli s 5 igrača. Danas smo se na knap skupili, tražili smo igrače po Puli, bilo je 40 poziva smo imali i stvarno niko nije htio doći igrati, svi su na odmoru ili nešto. Oni su najjača ekipa u gradu, dali smo sve od sebe, ostali smo bez snage i zasluženo su pobjedili. Za najboljeg golmana izabran je Danijel Starčić iz drugoplasiranog Potpičana, a za najboljeg igrača Antonio Siljan iz pobjedničke ekipe. Nagrade najboljima podijelio gradonačelnik Valter Glavičić, dajući tako dodatnu važnost ovom turniru. Pa evo, prije svega mislim da smo nadmoćno osvojili turnir, da smo bili najbolji kroz cijeli turnir. Možda u finalu rezultat vara, možda 3-2 malo, ali imali smo puno šansi, nekoliko stativi, bili smo stvarno najbolji. A što se tiče pojedinačne nagrade, ekipa cijela igrala odlično, mislim da samo sam ja izašao kod taj neki pojedinac, ali mogao je to biti bilo koji ekipa. Pohvale svim igračima, gledateljima, organizatorima Elvisu Brečeviću i Miljenku Iljadici. Sigurni smo da će naredni 9. Meg Gustav turnir biti još bolji od ovogodišnjeg.